Predsjednik federacije Marinko Čavara smatra kako je važno što je s jučerašnjeg zasjedanja HNS-a poslana jasna poruka. Navodi kako su ovo vrlo važni trenuci za hrvatski narod u Bosni i Hercegovini. Kad je neophodno napraviti izmjene izbornog zakona, s druge strane za izmjene izbornog zakona neophodno je kompromis, dijalog između stranaka koji čini parlamentarnu većinu na razini Bosne i Hercegovine, a to će na neki način usmjeriti događanja u narednih godinama, da li ćemo krenuti europskim putem, putem dogovora i dijaloga, ili ćemo krenuti nekim putom rasprave o tome omogućavanje, kako omogućiti prava konstitutivnim narodima, odnosno kako osigurati prava svakog čovjeka u Bosni i Hercegovini. O konstitutivnosti se ne može pregovarati, navodi predsjednik federacije, jer je to temelj ove države. Možda nekom izgleda realno ili nerealno, mi prvenstveno to moramo napraviti, jer to je pitanje i test za demokraciju u Bosni i Hercegovini, jer dok god ne riješimo pitanja konstitutivnih naroda kao temelja ove države, ne možemo očekivati ni stabilnost ni prosperitet, jer jasno, ukoliko postoji namjera jednog naroda da na temelju veće brojnosti ili malobrojnosti drugog naroda koristi to u neke loše svrhe kako bi upravljao nekim drugima, kako bi drugima birao predstavnike, nema sreći za taj narod, za tu državu. Čavara je prokomentirao dolazak novog visokog predstavnika. Pa ne radujem se nijednom novom predstavniku, on su simbol protektorata u Bosni i Hercegovini. S druge strane, hrvatski narod je barem osjetio kako to radi visoki predstavnici od izmjena Ustava Federacije Bosne i Hercegovine, od toliko štetnih odluka o smjenama, zabrani političko djelovanje, svega onoga što je rušilo demokraciju i ljudska prava u Bosni i Hercegovini, a visokog predstavnika Valentina Incka ne mogu nikako čemu lijepom zapamtiti, on nanio toliko štete Bosni i Hercegovini, prvenstveno hrvatskom narodu, jer je donio odluku o suspenziji odluke Središnjeg izbornog povjerenstva o poništavanju izbora predsjednika do predsjednika i vlade Federacije Bosne i Hercegovine, vlade i platforme, koja je bila neustavna, zakonita, nelegitimna. On je omogućio da 5 godina koriste sve resurse Federacije, faktički zlouporabu svih tih resursa bez ikakvih posljedica, što je jasno apsolutno neprihvatljivo i potpuno je, znači, poništio demokratsko pravo izbora, odnosno omogućio da neko nezakonito, neustavno upravlja ovom državom. Na kraju je istaknuo kako se nada da će u ovoj godini doći do izmjena izbornog zakona, što je jedan od ključnih uvjeta ako želimo govoriti o europskom putu naše zemlje.